da dođete do novih klijenata s tom web stranicom. Pretpostavljam da želite da dođete do novih klijenata sa tom web stranicom. Za to morate biti prvi na Google. Kad neko pretražuje neku ključnu riječ koja se tiče vaše djelatnosti, da vas ljudi odmah pronađu. Zato onaj koji kreira web stranicu mora biti marketer. Zašto? Jer on kad kreira tu stranicu mora ubaciti kvalitetan sadržaj kojeg Google voli, koje vole korisnici. Google nagrađuje sadržaj koji je napisan za korisnika. Da korisnik kada nešto pretražuje nađe odgovor na svoje probleme, rješenje svoga problema. To vam ne može susjedom mali napraviti za 150 eura na takvoj web stranici sigurno. To mora raditi iskusan stručnjak, content SEO stručnjak. Druga stvar, web stranica mora biti fenomenalna što se tiče tehničkih karakteristika, brzog učitavanja, lijenog učitavanja slika.